Po ovom pitanju reagirala je na Facebooku i profesorica ustavnog prava Sanja Barić. Ona tvrdi kako je lupanje loncima i drugi oblici stvaranja buke, a bez oštećivanja imovine, dio ustavnog i konvencijskog prava na mirni prosvjed i javno okupljanje, te je pod zaštitom Ustavnog suda Republike Hrvatske. A mi nastavljamo razgovor na ovu temu. Sa mnom je sada Tomislav Tomašević. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima i gledateljicama. Evo za sam početak da definiramo protiv čega će danas građani prosvjedovati. Pa udruge građana, Zelena akcija, Pravo na grad i inicijativa Zagreb te zove prosvjeduju sa vrlo jednostavnim zahtjevom, a to je da Bandić konačno da ostavku i da riješi muke građane ovog grada. Tu su još neki specifični zahtjevi vezano za stambeno zbrinjavanje ljudi kojima su domovi oštećeni u potresu i još neki zahtjevi vezani upravo za upravljanje ovom kriznom situacijom. Ali jedan zahtjev koji je bio tada, prije dva tjedna i koji se, vjerujem, neće mijenjati iz petka u petak je da Bandić odstupi. On je više puta upozorava da je osvojio 6 mandata, međutim volio bi da ima imalo obraza u ovakvoj atmosferi gdje je očito da ga građani njegovog grada ne podnose više kao gradonačelnika, da ima obraza, sam i dao ostavku i otišao na izbore pa da vidimo, da testira onda tu svoju podršku. Podsjećam da je on trenutno najnepopularniji političar u zemlji i to daleko iznad bilo kakve konkurencije. Možda razlog više da ne testira onda tu popularnost na izborima? Pa onda u najmanju ruku bi trebao se pokriti po ušima i šutiti o tome da je osvojio 6 mandata, jer volio bi vidjeti kako bi sad prošao na izborima. Kako doživljavate ovu svojevrsnu prijetnju rukavicama o narušavanju javnog reda i mira? Pa to je upravo što ste rekli, prijetnja i zastrašivanje. Moram priznati da me to i ne čudi s jedne strane, jer prije nekih 10 godina, kada smo još prosvjedovali kao inicijative građana oko Varšavskog Cvjetnog trga protiv onog projekta Horvatinčićevog i protiv Milana Bandića, tada smo isto tako, evo i ja osobno, uhićeni pod prijetnjom da smo remetili javni red i mir, jer smo izvikivali ne damo Varšavsku i takve povike. I to je na neki način prema tvrdnjama policije više ometalo susjede nego buka dizalice koja je uništavala tronskog konja drvenog od 5 metara visokog. To je očito bilo manje bučno od tog našeg vikanja. Policija nas je tada uhitila, međutim sud nas je oslobodio i mislim da ovakva tumačenja zapravo zakon o javnom redu i miru i narušavanje istog, mislim da stvarno nema smisla, da doista služi kao zastrašivanje građana da ne koriste svoje ustavno pravo da prosvjeduju. Naravno, za vrijeme korone se to ne može na javnom mjestu javno okupljati, ali svatko ima pravo izraziti svoje negodovanje na svom balkonu, staviti transparent ukoliko to želi, ukoliko njime nikoga ne vrijeđa. To nikako ne može biti remećenje javnog reda i mira. Posebice ne u 7 navečer, što je danas, a ne nakon 10 navečer ili u neko doba kada ljudi se odmaraju, spavaju itd. Biće zanimljivo vidjeti taj odaziv. Smatrate li da je Milan Bandić koliko toliko nakon možda one početne nespretnosti uspio pohvatati konce što se tiče ove krize koja je potencirana potresom? On je najavio rezanje plaća zaposlenih u holdingu i u gradu Zagrebu. Najavio je da će podijeliti te stanove, kaže, nema ih toliko kolika je potreba, pa će se uvesti nekakav cenzus. Nekakve mjere ipak postoje, zar ne? Pa zapravo i ne. Zapravo to sve tolike improvizacije da mi je uopće neugodno o tome pričati i ne mogu vjerovati. Čak i od njega, koji smatram da je nesposobno vodi grad, već godinama sam očekivao više. Znači, potpuno mi je, evo, možemo samo nabrojati neke improvizacije. Danas je došla informacija da se mijenja odluka o lokaciji karantene. Bila je prije na Tomislavcu, na Sljemenu, prije 3 tjedna. Tada su počeli se pripremama, potrošeni su i određeni novci javni da se pripremi ta lokacija za karantenu, da bi sad odlučili da umjesto javnog hotela, pošto je to zapravo vlasništvo Zagrebačkog holdinga, da se premijesti karantena u hotel i, znači, u privatni hotel. Novac koji je potrošen na pripremu, ko će se za to odgovarati što je potrošen? To je javni novac, bilo da ga plati država ili grad. S druge strane, imamo situaciju sa dijeljenjem materijala za pokrivanje rupa na krovovima ljudima kojima su oštećeni domovi u potresu. To je hitno potrebno sanirati kako je od padalina ne bi nastala još i veća šteta na imovini ljudi. Prošlo je, znači, gotovo 4 tjedna od potresa.
pojavljuju se neki nesuvisli pozivi preko vijećnika da se prikupe potrebe o materijalu, vijećnici koji ni ne znaju kako mogu to procijeniti. S druge strane, upućuje se poziv koji nije javan poziv, samo na 5 gradskih četvrti, iako nije jasno zašto tamo nije bio Maksimir, koji je itekako bio pogođen sa potresom. Pa onda isto tako ko će odrediti koliki limit tog građevinskog materijala se može podijeliti, od kud će se to platiti. Znači, tu je toliko improvizacija da je to jednostavno nevjerojatno. Znači, s druge strane, mi kao oporba se usuglašavamo, evo, baš svih 5 oporbenih klubova, predali smo za tu tematsku sjednicu Gradske skupštine zahtjeve još prije 2 tjedna, nikakva još reakcija na to nije bilo. Redovna sjednica skupštine koja je trebala biti 30. travnja se očito neće dogoditi jer je predsjedništvo za nju trebalo biti prošlu srijedu, otkazano je. Znači, mi smo u situaciji kombinirane krize, a da gradonačelnik izgleda ne misli, barem po njegovim izjavama koje je davao medijima, sazivati gradsku skupštinu čak 2 mjeseca od zadnje sjednice, što je potpuno neprihvatljivo. Znači, mi sada kao oporba usuglašavamo stavove za konkretne mjere vezane posebice za situaciju oko potresa, od stambenog zbrinjavanja ljudi, adekvatne mjere, a ne ovo improvizaciju sada u studentskom domu. S druge strane... Gdje biste vi smjestili? Nastavit ćete, ispričavam se što vas prekidam, ali gdje biste smjestili sve te ljude? Gradonačelnik kaže da je trenutno u studentskom domu oko 600 ljudi. Da, mislim, puno više zapravo obitelji, budući da je dobar dio obitelji su smješteni kod svojih prijatelja, ali to je naravno kratkoročno rješenje. Tako da sigurno je veći broj ljudi, ali i dalje nemamo točnu evidenciju koliko. Znači, konkretno, da što se tiče mjera oko stambenog zbrinjavanja ljudi, mi imamo 3 opcije, imamo isto tako i neke mjere vezane za uključivanje grijanja i tople vode ljudima vezano za ove oštećene dimnjake, zatim mjere kako trošiti novac koji je prikupljen na račun za posebne namjene koje je grad otvorio za donacije vezane za posljedice od potresa, kako trošiti taj novac, u koju svrhu, uz koji nadzor, pa onda isto tako mjere vezane za kvalitetno i detaljno popisivanje uopće razmjera štete u gradu Zagrebu. Međutim, ne bi sad išao detaljno o tim mjerama, budući da ih usuglašavamo kao cijela oporba, svih 5 oporbenih klubova, a sa tim mjerama već početkom sljedećeg tjedna ćemo izaći u javnost i sami ćemo onda pokušati sazvati skupštinu. Znači, to sam vas htio pitati, kako možete sami sazvati skupštinu, kako možete uopće progurati svoje mjere ukoliko gradonačelnik, odnosno predsjednik skupštine ne sazove? Pa evo, kažem, ne bi sada, htio bi da o tome kao cijela oporba komuniciramo javnosti, tako da evo, malo se strpite još nekoliko dana pa ćemo evo, pokazati kako možemo ipak inicirati takvu situaciju u skupštini. Naravno, mi to ne možemo izglasiti sami kao oporba jer jesmo oporba jer nemamo većinu ruku u skupštini, ali te mjere su toliko... Računate na HDZ? Da, te mjere su toliko razumne da ja stvarno ne vidim nikakav razlog, a niti mogućnost da HDZ ne glasa za takve mjere. Znači, ja ću podsjetiti, na zadnjoj sjednici skupštine, kad je već su počele mjere oko korone, tada su bile mjere koje je gradonačelnik predložio kao pomoć gospodarstvu, koje su vezano za štetu koja nastaje zbog korone. I mi smo te, zapravo, oporbeni klubovi, konkretno recimo jedan amandman SDP-a, je prošao kao amandman zahvaljujući glasovima HDZ-a, a protiv glasova zastupnika Milana Bandića. Tako da očekujemo takvo isto i glasanje kad je riječ o ovim mjerama koje ćemo predstaviti sljedeći tjedan. Drugim riječima, računate da veze između HDZ-a i Milana Bandića pucaju, počevši sa Zagrebom pa na više? Pa ja mislim da, evo, to je moja poruka prije svega građanima. Mislim da itekako treba poslati tu glasnu poruku večeras, jer mislim da nije sve jedno niti Bandiću, niti njegovim najbližim suradnicima. Niko ne zna gdje oni, mislim, možda žive i u ulici, evo, vaših gledatelja koji ovo gledaju i koji će danas prosvjedovati. I mislim da je isto tako to glasna poruka HDZ-u da se konačno riješi zapravo ove interesne koalicije u kojoj već dugo jesu, da prestanu štititi Milana Bandića i da konačno završimo ovu priču. Vama je u fokusu grad Zagreb već zaista godinama i prije aktivnog ovog političkog angažmana. Pročitao sam podatak da iz samog centra koji je najteže pogođen potresom otišlo 20.000 ljudi. Sami komentirate koliko sporo ide ova obnova. Bojite li se da bi grad Zagreb mogao izgubiti onaj svoj duh kakav je imao do sada? Pa bojim se najviše nečega što se u struci zove gentrifikacija, odnosno pražnjenje
posebice centra grada, od samog stanovništva, što je sigurno sada pojačano sa ovim posljedicama od potresa i jako velikim oštećenjima koji su nastali na tim domovima. Naravno, nastale su oštećenja na domovima i u podsljemenskim četvrtima, posebice u Markuševcu i tako dalje. Međutim, u centru postoji još dodatan pritisak, a to je pritisak ove turistifikacije, odnosno različitih prenamjena svih stambenih sadržaja u nekakve komercijalne sadržaje, apartmanizacije i zapravo na neki način dizanja cijena isto tako za ljude koji žive u centru, što u centru grada, posebice u Zagrebu, su doista socijalno različite kategorije stanovništva. To nisu samo bogati ljudi, dosta je tu veliki socijalni miks i taj socijalni miks i daje jednu zapravo vrijednost gradu Zagrebu, s čime se ne može puno europskih metropola zapravo s time ponositi. Tako da, jako se bojim toga, u tom smjeru su išli neki komentari upravo na neke dokumente koje nam dolaze kao zastupnicima od strane gradske uprave u kojem smjeru voditi obnovu grada. Znači, mislim da je zaustaviti takvo iseljavanje stanovništva iz centra grada radi sigurno nekih interesa i različitih investitora koji već sada obilaze srušene zgrade i gledaju na koji način može da pokupovati tu imovinu i onda pretvoriti u nekakve komercijalne sadržaje za turiste. Mislim da to u svakom slučaju trebamo spriječiti i vjerujem da hoćemo. Ukoliko bi se to spriječilo, mislite da bi se svi ti prostori mogli adekvatno obnoviti da se unutra vrate stanari? Apsolutno, znači apsolutno. Znači, ko bi to trebao platiti? Pa konkretno, znači sigurno da grad Zagreb to neće moći sam. Mi imamo neke ideje koje idu u smjeru međunarodne donatorske konferencije po uzoru na ovu koja je bila za posljedice potresa u Albaniji, u Briselu, krajem veljače. Znači, tu će trebati pomoć i međunarodnih aktera, tu će naravno trebati pomoć financijske države, ali naravno da dio mora snositi i grad Zagreb. I u tom smjeru isto tako ćemo i predlagati neke konkretne mjere vezane uz rebalans proračuna. Potrebno je hitno zaustaviti ove, mislim, vi znate da sam ja o tome govorio i prije i korone i potresa, da se troši novac na gluposti, na projekte koji nisu prioritet, da se zapušta infrastruktura. Evo konkretno i taj spomenik domovini košta po metru više nego Pelješki most. Znači, 30 milijuna kuna sigurno nije neki prioritet. S druge strane, jako puno novaca odlazi, troši se nemilice u javnim nabavama jer se preplaćuju ti poslovi, čak i kad jesu neki prioritetni projekti i neki projekti koji će doista podići kvalitetu života ljudi u ovom gradu. Primjerice, i pročistač otpadnih voda je tu dobar primjer. Znači, mi ne govorimo samo tu o desecima milijuna kuna, mi tu govorimo i o stotinama milijuna kuna. To je jedna tema, recimo sada za pročistač otpadnih voda se traži taj treći stupanj, imamo koncesionara koji zarađuje ogromnu dobit, znači oko 40% prema izvještajima državne revizije, cijena vode je svima porasla i plaćamo još dodatno iz proračuna stotine milijuna kuna godišnje i sada za taj treći stupanj se očekuje da grad Zagreb, to jest da građani plate i taj treći stupanj u iznosu od pola milijarde kuna jer se nije uspjelo povući novac iz Europske unije. Zašto? Zato što je grad Zagreb bio jedini u Zaprešić od svih gradova u Hrvatskoj koji je odlučio privatnom koncesionaru takvu uslugu dati. Znači, pitanje kako će se sve te mjere provesti s obzirom na ogromnu rupu koja se spominje u proračunu grada Zagreba, no to nam je tema za jednu iduću priliku. Da, ovo je, kažem, pola milijarde kuna. Znači, to je itekako relevantan novac. To nije jedan spomenik domovine što je 30 milijuna kuna, to nije Ljeto na Savi što je 15 milijuna kuna, ovo je 500 milijuna kuna. Znači, ima načina da se novac nađe i moramo ga naći i moramo pomoć građanima kojima su oštećeni domovi u ovom potresu, bilo da žive u centru ili u rubnim dijelovima grada. Jasno. Hvala vam na ovom gostovanju. Razgovarat ćemo sasvim sigurno još o tome. Poštovani gledatelji, ostanite i dalje uz program N1 televizije. Kao što ste mogli vidjeti, očekujemo uskoro i skidanje vrha sjevernog tornja Zagrebačke katedrale. Ove posljednje pripreme su u tijeku. Određene sajle trebaju se još zamijeniti. Kada alpinisti to učine, doći će do te kontrolirane detonacije. Sve to moći ćete pratiti uživo i u našem programu. Ostanite uz nas, odlazimo na kraći reklamni predah.